kako sam napravio dobar uspjeh u svojoj karijeri, uvijek je u meni tako čučala neka želja, htio bi pomoći nekako na neki način mladim. Ali kada evo stanete na sekundu, što? I meni je to prolazilo kroz glavu tipa nekih možda godinu, dvije dana. I evo, spomenuli ste ovog jednog pisca, čitao sam knjigu, praktički istraživanje, nije neka čista novela, od Malcolma Gladwella, koji je radio istraživanje zašto su uspješni ljudi uspješni i što njih čini uspješnima. I u toj knjizi Outliers spominje, ne znam, i Beatlese, i Bill Gatesa, i ne znam, velike zvijezde svojih vremena, i dolazi do činjenice da ih sve povezuje prilika. Naprimjer, Bill Gates u svoje vrijeme, kad je nekako to i kretalo, on je rođen, mislim, negdje sredinom 50-ih i tamo negdje kasne 60-te. Njegova majka je bila dio majčinskog kluba, Mother's Cluba, u školi koju on pohađa. Imali su 3000 dolara i sad oni su odlučivali u tom trenutku hoće li uložiti tih 3000 dolara za kao sobu s kompjuterom. U to vrijeme soba je bila potrebna za cijeli kompjuter ili za neki kip u njihovoj školi. I na kraju, evo, srećom možda za sve nas, otišlo je to za computer room i gdje je on boravio satima i satima i danima i što sve ne, i stjecao i radio svoj zanat. I tako je na neki način krenula i priča za mene da osnujem svoju zakladu i da dam, da budem ja ta, to jest moja zaklada, prilika za nadarenu djecu koja iskazuju veliki talent, veliku želju, ljubav i strast prema onome što rade. Praktički ono što sam sve i ja bio kroz svoje odrastanje. Tako da je ta priča krenula i evo, baš ste spomenuli, šesta generacija stipendista. A ono što je posebno zanimljivo, svaki koji želi stipendiju kod vas šalje motivacijsko pismo. Vi ih naravno sva pročitate zajedno sa suprugom i neka su vas posebno dirnula. Možete nam reći, da li ste u nekim od tih pisama vidjeli malog Marijana? Pa da, evo, to je u ovome periodu. Evo, imali smo natječaj stipendija do 4.12. Za šestu generaciju. I sva djeca trebaju napisati svoje motivacijsko pismo u kojem opišu čime se bave kad su krenuli, neke teškoće, uspjesi, porazi, što im se događa kroz dan, kako treniraju, neke stvari koje bi željeli napraviti, njihovi ciljevi i slično, kako doći do njih, zašto bi iskoristili svoju stipendiju. I praktički u 90-95% svih tih motivacijskih pisama pronađem sam sebe. Ali uz suprugu, tu je i tim iz zaklade, trenutno David, koji nam pomaže jako puno, a također i dosta volontera, prijatelja koji nam pomažu da nekako to sve bolje funkcionira. I rekao bih da nam je ovaj period godine kad biramo stipendije i kad dodjeljujemo stipendije najljepši dio u godini.